misu zadušnicu za preminulog Fratomislava Trogrlića Šituma. U samostanskoj crkvi Duha Svetoga u Fojnici predvodio je provincijal Bosne i Srebrene fra Lovro Gavran. U ime vinka kardinala Puljića od njega se oprostio monsignor Luka Tunjić, a fojnički gvardijan fra Nikica Vujica akcentirao je najvažnije činjenice skopčane s pozivom preminulog subrata. Istaknuo je ozbiljnu radost koja je karakterizirala njegov pastoralni, ali i rad na materijalnom uređenju župa u kojima je djelovao kao župnik ili župni vikar u Tuzli, Bihaću, Vitezu, Fojnici, Brajkovićima, Uskoplju, Ovčarevu i Busovači. Ipak, Fratomislav je bio najbolji u individualnom pastoralu, što je i najteže. Vjerojatno je zbog toga imao jedinstvenu osobinu pamćenja ljudi i događaja. I nakon dugo vremena mogao se sjetiti na primjer sela, mjesta, familije, imena, prezimena, pa čak i nadimaka pojedinih familija i ljudi. Takvo pamćenje je mnoge oduševljavalo, pa su se čudili. Znao bi se često u izravnom razgovoru ili češće na telefonu propitivati se za nekoga ili neke događaje, kako u gradu, kako u župi, kako u provinciji. Na groblju Karauša od Fratomislava su se oprostili brojni vjernici župe Fojnica u kojoj je ukupno proveo 27 godina, ali i drugih župa u kojima je djelovao. U njihovim srcima ozbiljno će plamtiti uspomena na Šituma, kako su ga jednostavno zvali, dok i sami budu živi, jer razgovor s njim uvijek je bio i vrijedan i važan. Tako je i nama jednom prigodom, a ima od toga i 15 godina, govorio kako je dobro reći ljudima u lice ono što misliš o njihovim postupcima. To je puno bolje nego ih ogovarati, ali je i prevažno kako ćeš ljudima sasuti svoju istinu o njima. Polako, blago, važna je čak i jačina glasa, govorio je Fratomislav, jer ljudi su osjetljive mladice, ne treba ih slomiti bez obzira koliko ukrivo pošle rasti ili mi mislili da je tako, zaključio je Fratomislav. Zbog takvih razgovora, savjeta i pouka od Fratomislava Trogrlića Šituma može se oprostiti i Makovim stihovima. U životu treba mudro šutjeti, ali riječ ako rekneš, neka bude teška kao svaka istina, neka bude rečena za čovjeka.